Na sjevernoj gradskoj kapiji u putnom pravcu ulaska u Podgoricu, u naselju Zlatica, kompanija Voli je danas otvorila svoj novi hipermarket. U skladu sa rastućim potrebama stanovništva, odluka je da se izgradi objekat novog koncepta koji pruža poseban doživljaj kupovine. Lokacija hipermarketa je pogodna kako za domaće stanovništvo, tako i za potrošače koji su u tranzitu, a Take and Go ponuda će omogućiti ugodan predah uz okrpljenje. U novom Voli hipermarketu kupce očekuje oko 10.000 prehrambenih i neprehrambenih artikala, biranih sa posebnom pažnjom i fokusom na zdravo, svježe i domaće. Kupcima je na raspolaganju sektor svježeg mesa i ribe, gastrolinija, vinarija sa vinima sa svih meridijana, Voli pekara, sektor voća i povrća kojem se posvećuje posebna pažnja. Prodajni prostor se prostire na 1400 kvadratnih metara, a objekat raspolaže sa 70 parking mjesta. Potrošače će posebno obradovati specijalno niske cijene. Novi hipermarket će ponuditi najniže cijene na tržištu, u što su se već jutros prvi potrošači i uvjerili. Kao dodatan poklon, na snazi je popust od 10% na sve račune danas i sutra. Ono što potrošači i očekuju kada je Voli u pitanju, to su garantovano najniže cijene i ponuda koja će zadovoljiti najprobirljivije.